Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Odmah na početku mogu reći da u ovom trenutku znači SDP grada Zagreba se protivi još jednom od Potemkinovih sela gradonačelnika grada Zagreba, to je najava gradnje nacionalnog stadiona koje bi trebali financirati građani grada Zagreba sa iznosom od skoro 500 miliona kuna. Znači u trenutku kada imamo u Hrvatskoj situaciju gdje gospodin gradonačelnik podržava situaciju oko nerada u Uljaniku i nerada vlade u Uljaniku, oko neorganiziranosti hitne pomoći u Hrvatskoj i problema koje imamo i u gradu Zagrebu, znači u Vinogradskoj bolnici gdje se ne realizira jedan projekt u suradnji sa državom, kada imamo situaciju gdje porezna reforma tjera de facto ljude iz Republike Hrvatske, smatramo da ovakve najave i pogotovo ovako trošenje neodgovornog proračuna nije dobro i protivimo se tome i mislimo da za to imamo podršku građana Zagreba, jer postoje stotine stvari koje bi gradonačelnik grada Zagreba trebao prije napraviti od izgradnje nacionalnog stadiona.